Ovogodišnji imendan poglavnik je sa svojom pratnjom, u kojoj se nalazio i njemački poslanik SA Obergruppenführer Vitez Siegfried Kasche, proveo u Podravini među svojim narodom, borcima i ranjenicima. Poput munje proširio se Varaždinom glas o poglavniku u dolasku i zača se već sve na nogama. Iz Varaždina se poglavnik uputio prema Ludbregu, koji je morao proživjeti kalvariju partizanske strahovlade. Doček na ulazu u Ludbreg. Tu je i počasna postrojba bojne pokojnog junaka Viteza Devčića, koja odaje počast svom vrhovnom zapovjedniku. Ovdje se ponovila ista slika kao i u svim ostalim mjestima kuda je god došao dosad poglavnik. Narod nesmetano prilazi svom državnom poglavaru. U svom govoru Ludbrežanima poglavnik je govorio iz srca svih slušatelja kad je rekao da kod nas više nikad neće biti državne tvorbe u kojoj bi netko drugi gospodario osim hrvatskog naroda. U Hrvatskoj će vladati duh Ante Starčevića i Stjepana Radića, u njoj će gospodariti uvijek samo Bog i Hrvati. Ove slike ostaće zauvijek dokumenat o tom kako je hrvatski narod u ovim možda najtežim časovima svoje povijesti gojio iskrenu ljubav prema svom poglavniku, predstavniku hrvatskog državnog vrhovništva. Nastavlja se put prema Dravi. I preko Drave proteže se Hrvatska. S narodnim junakom Bobanom poglavnik prelazi ovu glasovitu hrvatsku rijeku i dolazi u Golu. Odlazak u Ždalu. Kao svagdje drugdje, i u Ždali je već sve na okupu da dočeka poglavnika. Uzbuđenje zbog poglavnikova dolaska zahvatilo je srca ovih hrvatskih graničara. Poglavnik kao gost u jednoj seljačkoj kući.
putu prema Koprivnici. Plodnim podravskim poljima po prvi puta prolazi Hrvat, poglavar samostalne Hrvatske države. U Koprivnici je sve na nogama, ali ustaška mladež prednjači oduševljenjem. Tisuće novaka ustaške crne legije položilo je toga dana prisegu pred poglavnikom. U svom govoru mladim novacima poglavnik je rekao: u ovom kraju pojavili su se odmetnici da izmuče narod i sruše Hrvatsku državu. No svuda gdje se pojave ustaše, toga časa nestaje svakog neprijatelja. Svečanost prisege završena je mimohodom. U mimohodu sudjeluje i ustaška mladež, te mjesna društva i narod iz okolice. No poglavnik ni ovom prilikom nije zaboravio onih najzaslužnijih, boraca koji su svojom krvlju poškropili temelje slobode ovoga kraja. Na licima svih bolesnika odrazuje se veselje što je poglavnik došao i do njihovih bolesničkih kreveta. U gradskom perivoju poglavnik je objedovao zajedno sa svojim ustašama i građanima Koprivnice. Poslije ručka, na poglavnikovu želju, ustaše pjevaju hrvatske narodne pjesme. A mnoštvo svijeta bez prestanka čeka da još jednom vidi svoga poglavnika.
Jednako srdačno kao što je dočekala poglavnika, Koprivnica se i oprostila od svog visokog i dragog gosta. Ovako, gdje god ima Hrvata, tu sva srca biju za poglavnika i nezavisnu državu Hrvatsku.